Moje voljeno dijete, pokaži mi svoje povjerenje. Odbaci sve što odvlači tvoju pažnju i oslobodi se briga iz svog uma. Dopusti da te pripremim da se suočiš sa svime što ti dan može donijeti. Znam da želiš izbjeći zlo i znam da je najučinkovitiji način za otpor zlu približiti se meni. Dopusti da te ja vodim i štitim. U ovom složenom svijetu previše je toga što te može dezorijentirati, uzrokujući gubitak osjećaja smira. Uključenje u bezbrojne nepotrebne aktivnosti može iscrpiti tvoju vitalnost. Međutim, u trenucima sa mnom obnovit ću tvoj osjećaj svrhe. Dok tražiš moje vodstvo, osnažujem te da postigneš više s manje napora. Imaj povjerenja u mene ovdje i sada. Prolaziš kroz rigoroznu obuku, koračajući po avanturističkoj stazi posebno dizajniranoj za tebe. Ovaj put nije tvoj vlastiti izbor, već je to moj put za tebe. Upravljam događajima izvan tvog razumijevanja, stoga te molim, imaj povjerenja u mene. Džungla može biti gusta i možeš se mučiti da razaznaš što je ispred, iza ili pored tebe. Ipak, čvrsto se drži za moju ruku dok koračaš ovim putem kroz sjenovitu tamu. Iako me ne možeš vidjeti, budi siguran da je moja prisutnost s tobom čvrsta stvarnost. Položi svoju nadu u mene, voljeno moje dijete, jer se vjerno brinem za tebe. Usredotoči se na radost u meni i prihvaćaj sve što jesam za tebe. Iako tvoje okolnosti mogu zahtijevati rješenje, suzdrži se od opsesivnog razmišljanja o svojim problemima i kako ih riješiti. Umjesto toga, potvrdi svoje nepokolebljivo povjerenje u mene. Čekaj s nadom u mojoj prisutnosti i promatraj što ću ostvariti. Vjera služi kao vodeći princip za naše vremenske i duhovne živote. Učeći vjerovati Božjoj providnosti za naše dnevne potrebe, možemo nadvladati brige ovoga svijeta. Potičem te da živiš život povjerenja u Boga, čak i u svjetovnim stvarima. Čineći to, nećeš pribjegavati grešnim sredstvima za stjecanje bogatstva, a ako naiđeš na neuspjehe, barem će tvoja savjest ostati čista. Povjerenje u Boga omogućuje ti da živiš dosljedan i postojan život, dok oni koji se oslanjaju na vlastitu lukavost mogu mijenjati svoj smjer sa svakim promjenjivim vjetrom. Oni koji vjeruju Gospodina su poput čvrstog broda koji reže valove, održavajući stabilan i ravan kurs prema željenom cilju. Djeluj s hrabrošću temeljenom na svojim principima, odbijajući se prilagoditi uvijek promjenjivim trendovima svjetovne mudrosti. Hodaj s pouzdanjem, stazom integriteta, pokazujući da tvoja snaga dolazi iz nepokolebljivog povjerenja u Boga. Čineći to, bit ćeš slobodan od tjeskobnih briga i neće te uznemiriti loše vijesti. Tvoje srce bit će čvrsto usidreno u povjerenju u Gospodina. Ne zaboravi zahvaliti se Bogu u komentaru, jer je On uvijek uz tebe. On ti daje blagoslov. Podijeli ovaj video sa prijateljima da i oni pronađu utjehu i mir.